Još jedno, gospodine predsjedniče, u tom slučaju mi bi trebali ili nekoga od vašeg ureda ovaj stožer ponovo da uspostavimo za promidžbu. Mi smo taj stožer uspostavili u Posušju, ali sad se to i vraća u Zagreb danas. Trebamo iz vašeg ureda koja će biti kontakt osoba, je li to Rajakovićka ili koja, ona treba biti u Zagrebu na licu mjesta, da funkcionira koji zadnji put. Sad, to je sad ovo pitanje, jedno, ovo što se kazao i za UNKR, to znači Šarinča, i što se mene tiče, da li je sigurnije znači koordinirati, upravljati iz Brijuna ili Zagreba. Psihološki bi bilo jako loše da koordinirate odavde, predsjedniče, zbog puka. To bi bila opozicija, mnogi bi to iskoristili na jedan način da, znači, vojska Gineja bi u tom kontekstu je. A s druge strane opet, znajući vašu neopreznost, možda je bolje stati ovdje nego u Zagrebu. Ne, nego je... Jedino da imamo iskreno mjesto, a to možemo dogovoriti u Zagrebu, ali iz Zagreba da koordinirate akciju. Mislim da je bolje. Apsolutno politički to je jedno, drugo, bit će i ambasadora, predsjedniči Garbata i svi koji će doliječiti našu stvari će se razvijati koji sad dignut će red, pa će pokušati. Oni su svoje obave, ali će ostati oni, mislim.